Pozdrav i dobrodošli u Toyotin salon gdje ćemo vam danas predstaviti sve detalje nove Corolle Sedan. Riječ je o modelu koji već više od 50 godina oduševljava vozače širom svijeta, te je u tih 50 godina postala najprodavaniji automobil u cijeloj povijesti autoindustrije. O njezinoj poželjnosti sigurno najviše govori podatak da svakih 30 sekundi iz proizvodnih pogona izađe po jedna nova Corolla. Pred nama se sada nalazi zadnja, već 12. generacija ovog uspješnog modela i to u limuzinskoj izvedbi. Nova Corolla Sedan vozi se na novoj Toyotinoj globalnoj platformi, što u prijevodu znači da je vozački još bolja, ali i udobnija. Limuzinska izvedba nudi vozaču iznimno elegantan i vrhunski dizajnirani automobil. Pa krenimo od dizajna prednjeg dijela. On je nešto drugačiji nego kod Corolle Hatchback. Kao što možete vidjeti, imamo nova svjetla koja mogu biti u LED tehnologiji, imaju jako zanimljiv svjetlosni potpis, a povezuje ih ova kromirana lajsna koja ide skroz od jednog ruba do drugog. Uz to za prepoznatljivost se brine i masivna maska hladnjaka, na sredini koje se nalazi registarska pločica, a iznad nje Corolla s ponosom nosi znak Toyote. Ovaj put nemamo plave obrube budući je riječ o benzinskoj izvedbi, međutim kada naručite hibrid, znak ima plave obrube, a ispod poklopca se naravno onda nalazi hibridni sklop. Corollu Sedan ćete u prometu lako prepoznati i po ovim vertikalnim elementima, dok su maglenke koje mogu biti u LED tehnologiji pomaknute prema rubovima branika. A ovdje sada možemo vidjeti najveće razlike između Corolle Sedan i Corolle Hatchback koja se nalazi ovdje. Idemo pogledati automobil sa boka. Corolla Sedan duga je 4 metra i 63 cm. Uz to kada ju pogledate iz ovog kuta, odmah vam u oči upadaju fluidne i elegantne linije, ali i nisko postavljen poklopac motora, što pridonosi aerodinamičnosti, ali i preglednosti iz samog automobila. Što se tiče naplataka, u ovom konkretnom slučaju imamo 16-inčne, a kupcima se nude naplaci od 15 do 18 inča prema željama u različitim bojama, tako da su brojne mogućnosti personalizacije samog modela. Uz to u ponudi je 9 različitih boja karoserije, a idemo sada pogledati kako izgleda stražnji kraj. Dakle, imamo horizontalna svjetla koja također mogu biti u LED tehnologiji, a koja povezuje ova kromirana lajsna koja se proteže skroz od jednog ruba do drugog i time daje eleganciju novoj Corolli. A idemo sada zavidjeti u prtljažnik koji će vas oduševiti. Moguće ga otvoriti i putem ovog prekidača na ključu, što je iznimno jednostavno. I ovdje imamo čak 471 litru, iznimno je dubok, a kada preklopite sjedala moguće je prevoziti i veće terete bez ikakvih problema. Tako da ćete definitivno ostati oduševljeni sa prostorom koji vam se ovdje nudi. A sada kada smo vidjeli kako automobil izgleda izvana i kada smo vidjeli prtljažnik, vrijeme je da zavirimo i u unutrašnjost. A ovdje vas odmah dočekuju odlični materijali, već ovdje na oblogama vrata to možete vidjeti, tu je i prilično praktičan i velik pretinac u kojem možete staviti i neku veću bocu. Sjedala su iznimno udobna, ali i atraktivno dizajnirana, mogu biti od tkanine ili od kože. Uz to zanimljiv detalj je i ovaj naslon za glavu koji izgleda kao da je integriran, međutim nije, on se može pomicati naravno po visini. A idemo sada sjesti i vidjeti kako to izgleda iz perspektive vozača. Dakle, ispred nas se nalazi multifunkcijski upravljač koji se može podešavati po visini, ali i po dubini. Uz to na njemu nalazimo na određene prekidače kojima mijenjamo funkcije poput tempomata, razine glasnoće i sl. Instrumenti su klasični analogni, s desne strane imate ovaj zaslon digitalni, a u jačim paketima opreme moguće je dobiti i 7-inčni digitalni zaslon sa različitim prikazima. Središnjim dijelom dominira 8-inčni zaslon koji je osjetljiv na dodir, ali uz njega imate ovdje i prekidače. Prekidači služe kao svojevrsne prečice prema najbitnijim funkcijama, što u prijevodu znači da nećete morati skidati pogled sa ceste kako biste isto promijenili, što je odlično budući da fokus može biti na vožnji, a ovo ćete vrlo jednostavno zapamtiti i naučiti koristiti. A jednostavno je koristiti i klima uređaj budući da je sve riješeno putem ovih prekidača ovdje, dok na ovaj kotačić mijenjate temperaturu. Praktičnost je također na zavidnoj razini, ovdje imamo pretinac koji ujedno može biti i punjač za mobitel bežični u višim razinama opreme. Tu su također dva držača za čaše, dok središnji naslon za ruke vrlo lako postaje odlagalište za neke stvari. 12V tikač je također tu kao i USB priključak. Poseban naglasak stavljen je na kvalitetu materijala. Sva primarna područja, dakle ona koja u vožnji možemo dodirivati, su napravljena iz mekanih materijala. Recimo napa koža na volanu, kao i područje ispred suvozača je presvučeno kožom, prošiveno pravim šavovima i sve to daje istinski vrhunski ugođaj u vožnji.
Vidjeli smo dakle kako stvari izgledaju na prednjem dijelu, a idemo sada zavidjeti na stražnju klupu. A ovako to izgleda na stražnjoj klupi. Dakle, Corolla u limuzinskoj izvedbi ima 6 cm veći međuosovinski razmak od hatchbacka, što će najviše osjetiti upravo putnici straga. Dakle, izobilje prostora kako za noge, tako i za glavu. A za potpuni dojam tu su i ovi otvori za prozračivanje. Moguće je spustiti ovdje i središnji naslon za ruku koji ima i držače za čaše koji uvijek dobro dođu. Dakle, ovdje će definitivno udobno putovati svi koji se ovdje smjeste. A idemo sada provjeriti što se to krije ispod poklopca, koje su mogućnosti motorizacije i što se nudi po pitanju voznih karakteristika nove Corolle Sedan. Već spomenuta nova platforma omogućava čak 60% veću krutost karoserije, što donosi još bolje ponašanje vozila u zavojima te smanjuje razinu buke u putničkoj kabini. Ponuda motora pritom je nešto drugačija nego kod hatchbacka i karavana. Naime, hibridna izvedba se zasniva na dokaznom 1,8 litarskom benzinskom motoru od 122 konjske snage. Ovaj pogonski sklop pruža najnižu emisiju CO2 u svojem segmentu kao i najmanju potrošnju goriva. Usporedno sa svim navedenim svojstvima ne smijemo zaboraviti da hibridna vozila Toyote zbog svog načina djelovanja svojem vlasniku omogućavaju i osjetnu uštedu u pogledu održavanja vozila. Pored odličnog hibridnog pogona, ljubiteljima klasike na raspolaganju je i 1,6 litarski benzinski motor. Za razliku od izvedbi s hibridnim pogonom, dostupan je s ručnim mjenjačem sa 6 brzina, ali i sa automatskim mjenjačem Multidrive S. Ovaj motor će nagraditi vlasnika pouzdanim i učinkovitim radom, a istovremeno predstavlja učinkovitu i cjenovno povoljnu kupnju nove Toyota Corolle. Treba napomenuti i kako Toyota nudi čak 10 godina jamstva na bateriju kod hibridnih izvedbi, tako da po tom pitanju nema nikakvih briga, baš kao i inače sa Toyotinim modelima koji su sinonim za pouzdanost. Ovaj automobil osvojio je i maksimalnih 5 zvjezdica na Euro NCAP testiranjima, a Toyota Safety Sense sustav koji između ostalog uključuje primjerice sustav automatskog kočenja kod opasnosti i sustav praćenja prometnih traka dolazi standardno na svim izvedbama. I to bi bili svi detalji nove Corolle Sedan. Za sve dodatne informacije možete se obratiti Toyotinim prodajnim predstavnicima ili posjetiti vama najbliži Toyotin salon. Vidimo se!